Evo, ja ne bom dugo, vuru i pol, to je za čas gotovo. Malo dok sam vas ovdje gledal, pala mi je na pamet jedna divna pjesma Dragutina Domjanića iz 1914. godine. Pjevala ju je Danijela Pintarić na Krapinskom festivalu. Ona ide otprilike ovak. Da su mi štreke odnesle snoboke, ondak dok fučkal je vlak, ti bi se vrnul meni u ruke i ne bi se skončalo tak. To je priča o mladićima koji su odlazili u Prvi svjetski rat i mnogi se nisu vratili. Iz ovih naših krajeva odlazili su boriti se za Austro-Ugarskoga cara sa punim srcem i uvjerenjem kako mi u ovim krajevima uvijek i idemo. Nema kod nas kalkuliranja. Ako su rekli, mi idemo za cara ili za bilo koga. Došli su vecajti u kojima naši mladi, naše puce, naši dečki ideju s cugom ili ti ga s vlakom. Ovi malo moderneši ideju s aeroplanima ili ti ga avionima, ali nažalost, za razliku od onih koji su ostavili svoje kosti po Galicijama, neki su se doma i vrnuli iz Prvoga svjetskog rata. Ovi naši mladi kad ideju zadnjih 2, 3, 4 godine se ne budu vrnuli. A živi i zdravi budaju. Ne budu se vrnuli zato kad budu svoju sreću našli u Njemačkoj, Irskoj, Švedskoj, Finskoj, Portugalu ili di ih je već veter života odnesa. Svi smo svjesni da nam mladi ljudi odlaze i da sa njima gubimo ne samo radnu snagu kad bi ju gledali u onom najgorem pogledu, ne. Mi sa njima gubimo budućnost Hrvatske države. Mi sa njima gubimo naše sinove, naše kćeri, naše unuke. A tko je to sebi dao za pravo da u Irsku, Njemačku ili bilo koju drugu zemlju na svijetu otjera moga sina i da on meni na Viber pošalje sliku moga unuka? Jer on ovdje u Hrvatskoj budućnosti nema. Tko su ti ljudi koji su sebi dozvolili da našu mladost dotjeraju do trenutka očaja da oni kažu ja ovdje nemam, tata, zašto živjeti? Jesmo li mi, dobre moje sestre i voljena moja braća, sposobni to promijeniti? Ja sam siguran da jesmo. Ja sam siguran ne da imamo pravo, nego da imamo obavezu svakoga trenutka, pa i dok spavamo, sanjati bolju Hrvatsku, a ne dok smo budni, onda ju moramo raditi. Na nama je da se damo kompletni, ne zaboravljajući samo jednu stvar, drugačije od ove bande. Pošteno, radno i iskreno, sa vjerom u Boga i sa povjerenjem u prijateljicu i prijatelja. Sa vjerom da mi, članice i članovi Domovinskog pokreta, imamo obavezu i potpuno pravo. I trenutno, kada smo ovdje ispred Varaždinske županije, ispričavam se, zaboravio sam na početku čestitati svom izabranom predsjedništvu i članovima, ali ne znam točno da li bi im čestitao ili bi im čak na tren rekao, dečki, sorry, i cure, ogroman je posao pred vama. Znamo i sami, Varaždinska županija trenutno je najkritičnija županija po epidemiološkom statusu u Europi, ako ne i svijetu. Da li je za to kriv i jedan član Domovinskog pokreta? Nije. Nitko nas ništa nije pitao o tome. Nitko, niti jednoga trenutka nije rekao, pa možda neko iz Domovinskog pokreta zna neku pametnu rečenicu. Mi ih ne zanimamo. Mi smo za njih bedaki.
Oni misle da je Domovinski pokret došao ovdje u Varaždinsku županiju, ne znam, popiti kod tanca jedan gemišt, pojesti slanac na Varaždin bregu i iti doma. I ja im govorim ovdje s ove pozornice, taj film, dečki, ne budete gledali. Domovinski pokret je došao biti, postati i nastati. I svima vama koji ćete ga voditi želim puno sreće, a ta sreća se, nažalost, ili na potpunu sreću ogleda u puno rada. Imamo budućnost i imamo pravo biti ovdje i više nikada nakon ovoga trenutka neće biti Varaždinske županije bez Domovinskog pokreta. Svima sretno i puno Božjega blagoslova. Hvala lijepa.